Dobar vam dan, dobrodošli. Evo nas nakon provedenih izbora za Hrvatski sabor, gdje je Hrvatska demokratska zajednica pobijedila. U nedjelju su izbori za Europski parlament i želimo i na ovoj preskonferenciji i u ovoj prigodi pozvati birače da izađu na te izbore. Samo zalaganja za vlastite vrijednosti i hrvatske interese, kako u Hrvatskoj, tako i u Europskoj uniji. Evo, izbori su novi korak u borbi za vrijednosti i još kvalitetniji život, kako u Europi, tako i u Hrvatskoj. Uspjesi koje smo postigli nisu se dogodili slučajno, nisu se dogodili sami po sebi. I nije se lako steklo sva postignuća, trebalo je uložiti jako puno truda, znanja i vještine u gradnji hrvatske međunarodne pozicije i naših jasnih stajališta. Izvršiti udar na ustavni poredak, rušiti u kampanji demokratske institucije koje smo gradili od našeg osamostaljenja u proteklih 35 godina, izazvati jednodušje zgražanje stručne javnosti takvim svojim ponašanjem, a ta poražena oporba nije bila kadra niti čestitati pobjednicima. I ono što bih želio naglasiti kao poruku koju možete čuti sa naših skupova i svakodnevnog obraćanja, poruku prije svega hrvatskim građanima, to je da se odazovu na ove izbore, jer oni su puno važniji nego što se stvorila nekakva slika i u Hrvatskoj, ali i u javnosti ostalih država članica Europske unije. Znamo da u svim državama, pa tako i kod nas, je odaziv na europske izbore nešto manje nego na parlamentarne izbore, što zapravo nije opravdano iz nekoliko važnih činjenica. Prvo, Europska unija je vrlo važan zakonodavac, ne samo kad govorimo o europskim institucijama, već i kad govorimo o zakonodavstvu država članica. I zbog toga, kao što je Tomo kazao, nije nimalo nebitno, pa će vrlo je važno tko nas predstavlja u Europskom parlamentu. Hrvatska ima 12 zastupnika sukladno svojoj veličini. I ukoliko je 12 zastupnika puše u jedan rok kad su u pitanju nacionalni interesi, naravno uvijek postoje teme po kojih se razlikujemo i ovdje, pa onda i u Europskom parlamentu, ali kad su u pitanju teme od vrhunskog nacionalnog interesa, bilo bi dobro da uvijek svi nastupamo na tragu toga da se ti naši interesi ostvare.